Dr. Marta Staudt, sociopati susjedstva, poglavlje 9, porijeklo savjesti. Zašto bi jedna životinja sama na svom putu svakakvim signalima određena i označena kao samostalna jedinka odlučila dati vlastiti život kako bi pomogla nekom drugom? Louis Thomas. S obzirom na to da su nam mjerodavni izvori rekli da je priroda okrutna, zašto sva ljudska bića nisu ubojice poput Haninog oca? Zašto većinu na nas, većinu vremena djeluje prema sedmom ćulu koje nam naređuje da ne ubijemo, čak i kad bismo na neki način iz toga mogli profitirati? I manji prijestupi također. Zašto obično osjećamo krivnju kada krademo ili lažemo ili nanosimo bol drugim ljudima? Već smo razmotrili što uzrokuje sociopatiju, stoga je jedino pošteno da se posvetimo pitanju parnjaku. Što uzrokuje savjest? S određenog stajališta to pitanje nije samo paralelno, zapravo je bolje i teže za shvatiti. Otkako je Darwin 1859. objavio postanak vrsta, znanstvene teorije većinom podrazumijevaju da su sve žive stvari, uključujući ljudska bića, evoluirale prema zakonu prirodne selekcije. Prema tom zakonu, poznatijem kao zakon džungle, svaka osobina koja olakšava preživljavanje i razmnožavanje, te stoga i nastavak vlastitih genetskih komponenti, imat će običaj da ostaje u populaciji. Ako tjelesna osobina ili bihevioralna navika pojedincima tu sretnu prednost kod preživljavanja daruje tijekom nebrojenih generacija, u brojnim okolnostima i diljem mnogih staništa, korak po korak i tijekom dugog vremenskog perioda može postati dio standardnog genskog nacrta te vrste. Prema zakonu prirodne selekcije, tigrovi imaju kandže, kameleoni mijenjaju boju, štakori izbjegavaju otvorene prostore, oposumi se prave mrtvi, a čovjekoliki majmuni imaju velike mozgove, jer tigrovi s kandžama, kamuflirani gušteri, tajnoviti glodavci, oposumi glumci i vrlo pametni primati obično dulje žive te stoga rade više djece od drugih pripadnika svoje vrste. Ta djeca potom bolje preživljavaju i češće se množe od svojih manje sretnih prijatelja koji nisu genetski obdareni prirodnim oružjem, tehnikama mimikrije, tjeskobom koja promovira preživljavanje, glumačkim sposobnostima ili nadmoćnom inteligencijom. No, prema tom posvem nemoralnom zakonu džungle, kakve koristi za pojedinačne članove predatorske vrste, jer ljudska su bića u suštini predatori, imaju ograničenja i smetnje moćnog osjećaja za moral. Zamislite primjerice veliku bijelu psinu sa zahtjevnom savjesti. Koliko bi dugo živjela? Što bi onda moglo u granicama zamislivog biti evolucijsko porijeklo ljudske savjesti? Postavimo to nevjerojatno pitanje na drugi način. Zamislimo ljude nasukane na malom pustom otoku s ograničenim resursima. Na duge staze, kakav će pojedinac vjerojatnije preživjeti? Poštena, moralna osoba ili netko bešćutan kao Skip? Dobra i saosjećajna Jackie Rubinstein ili Doreen Littlefield? Sidney ili nepopustljivo samoživi Luke? Hana ili Hanin otac? Da na otoku ima još ljudi s kojima žrtve brodoloma mogu raditi djecu i s obzirom na to da je sociopatija barem djelomično određena genetikom, tijekom velikog broja generacija nećemo li završiti s otokom čije je stanovništvo većinom sačinjeno od ljudi koji nemaju savjesti? I ne bi li onda ta populacija sociopata bez promišljanja krenula sasvim iskorištavati resurse otoka i posve izumrla? I ako bi, nasuprot tome, na otoku još uvijek bilo ljudi sa savješću, gdje je život krhak, a bešćutnog se isplati, što bi u prirodnom svijetu moglo njegovati njihov osjećaj za moral?
Upravo zbog ovog naizgled nemogućeg izazova za teoriju evolucije, prirodnjaci, sociobiolozi, komparativni psiholozi i filozofi dugo se vremena zanimaju za porijeklo nesebičnosti u ljudi i u drugih životinja. Kad god pažljivo promatramo postupke takozvanih viših životinja, vidimo naizgled nepomirljivu oprečnost između sebičnog preživljavanja i snažnog društvenog interesa. I naravno, ta oprečnost nigdje nije toliko ekstremna kao kod ljudske vrste. Žestoko se nadmećemo i učimo svoju djecu da se nadmeću. Financiramo ratove i oružja za masovno uništenje. A također osnivamo zaklade, programe socijalne skrbi i skloništa za beskućnike i svoju djecu, istu tu djecu, pokušavamo naučiti da budu dobri. Naša vrsta proizvela je i Napoleona i majku Tereziju. No, prema fundamentalističkoj teoriji evolucije, majka Terezija nikada se nije trebala ni roditi, jer ni milosrđe ni osjećaj za dobro i zlo naizgled nemaju ničeg zajedničkog sa zakonom džungle. Što se onda ovdje zbiva? Kao što je pitao David Papineau u New York Timesovoj recenziji knjige Matta Ridleya Postanak vrline, citiram: "Ako su dobri dečki uvijek stigli zadnji dok su naši preci tražili uokolo hranu po afričkoj savani, zašto nam moralnost sada dolazi tako prirodno?" Kraj citata. A ljudi su daleko od toga da budu jedine životinje koje znaju biti nesebične. Thompsonove gazele skakuću, upadljivo poskakuju gore dolje, kada ugledaju predatora, čime smanjuju vlastite izglede za preživljavanje pojedinca, ali povećavaju izglede da će krdo pobjeći. Čimpanze dijele meso, a ponekad i svoje najvrijednije voće. Prema psihologu Francu Devolu, gavran će dragocjeno otkriće lešine javiti glasnim dozivanjem jata, čime samog sebe otkriva i izlaže vukovima. Kada je u pitanju preživljavanje, jasno je da postoji određeni sukob interesa između pojedinca i krda zajednice jata, a rasprave koje se tiču postanka onoga što evolucijski psiholozi zovu altruističnim ponašanjem, općenito su se vodile oko jedinice selekcije u evoluciji. Da li prirodna selekcija za preživljavanje bira samo pojedince ili može djelovati na razini skupina, čime daje prednost preživljavanju čitave jedne populacije u odnosu na druge? Ako se preživljavanje najjačih odnosi samo na pojedinca kao jedinicu selekcije, gotovo je nemoguće objasniti evoluciju nesebičnosti iz istog razloga iz kojega bi nemilosrdni Skip, Doreen, Luke i Hanin otac kao pojedinci uistinu imali veću vjerojatnost da nas ostale nadžive na pustom otoku. Ali, ako se kao jedinica selekcije uzima skupina u cjelini, onda se određena razina altruizma može objasniti. Sasvim jednostavno. Skupina sastavljena od pojedinaca koji surađuju i brinu se jedni za druge ima puno veću vjerojatnost preživljavanja kao skupina od kolektiva pojedinaca koji se mogu samo međusobno nadmetati ili ignorirati. Kada je riječ o preživljavanju, uspješna će skupina biti ona koja do određene razine djeluje kao entitet, a ne ona skupina u kojoj svaki pojedinac brine samo za sebe, a sve ostale zanemaruje. Grupna selekcija i sve što ona daje naslutiti o našoj stvarnoj prirodi među evolucionistima je krajnje kontroverzna zamisao, što odražava činjenicu da sama teorija evolucije još uvijek evoluira. Rane teorije grupne selekcije pretpostavljale su mogućnost da su u početku morale postojati kohezivne skupine altruističnih pojedinaca, sisavaca koji su pokazivali ponašanja upozorenja, ptica koje bi jatu javljale za hranu, primata koji su bili velikodušni i tako dalje, kojima bi grupna selekcija uopće mogla dati prednost. Ta slabo objašnjena pretpostavka okupljanja altruista iz vedra neba
mnoge učenjake naljutila te su je osudili pridavanjem oznake slabe znanosti. 1966. godine George C. Williams sa sveučilišta u Chicagu objavio je sada već klasičan članak naslova Adaptacija i prirodna selekcija, u kojem je iznio tvrdnju da, iako je grupna selekcija u teoriji moguća, nije vjerojatno da bi se pojavila u prirodi. Williams je rekao da ni skupina niti pojedinac ne čine temeljnu jedinicu prirodne selekcije, tvrdeći da je stvarna jedinica selekcije sam gen. Za stvorenja koja se razmnožavaju seksualnim putem, za razliku od organizama koji stvaraju klonove, gen je jedina jedinica koja se kroz vrijeme, više ili manje, jednako samoreplicira. Djeca nisu točne kopije svojih roditelja, ali geni jesu dosta točne replike samih sebe. I zato, tvrdio je Williams, gen mora biti jedina jedinka koju prirodna selekcija može učinkovito koristiti. Drugim riječima, preživljavanje najjačih značilo je preživljavanje najjačih gena, to jest podataka koji su u njima zapisani, ne nužno preživljavanje najjačih pojedinih životinja ili skupina. Za Williamsa, pojedinci i skupine služili su samo kao privremeni okoliš za genetske podatke. A 10 godina kasnije, 1976. godine, u knjizi koja je i danas popularna naslova Sebični gen, Richard Dawkins proširio je Williamsu genocentričnu teoriju i zamisao biologa W.D. Hamiltona o odabiru roda, koji paradoksalno nanovo objašnjava evoluciju nesebičnog ponašanja na razini pojedinca, pozivajući se na ideju sebičnosti na razini gena. To je dosta neobična zamisao i zaslužuje objašnjenje. Odabir roda znači da će dijelovi genetskog nacrta pojedinca, jedinog biološkog aspekta pojedinca koji ima šansu da bude, tako reći, besmrtan, imati veći uspjeh ako pojedinac čuva ne samo vlastite izglede za preživljavanje i razmnožavanje, nego i izglede drugih pojedinaca koji dijele dio njegova genetskog sastava. Ako se prema svom krvnom rodu ponaša zaštitnički i velikodušno, njihova poboljšana stopa preživljavanja i razmnožavanja povećat će broj njegovih vlastitih gena u budućim generacijama s obzirom na to da njegovi rođaci i on imaju mnoge zajedničke gene. Naravno, izraz sebični gen ne podrazumijeva da je DNK misaona osjećajna stvar s vlastitim željama. Dawkins koristi sebični gen kao metaforu. Misli reći da su osobine vrste određene genima koji uzrokuju da pojedinci misle, osjećaju, ponašaju se na načine koji maksimiziraju postojanje tih istih tih gena u genetskom bazenu, neovisno o posljedicama tih misli, osjećaja i ponašanja na same pojedince. Primjerice. Ako mi moj mozak omogućava da gradim emocionalnu privrženost i toliko su mi dragi moji rođaci da ću sa svima njima podijeliti voće, moj vlastiti život mogao bi se skratiti, ali u prosjeku izgledi da će se moji geni nastaviti u populaciji, u stvari su se umnogostručili jer moje gene djelomično dijeli svaki moj rođak. A među genima koje sam darovala genetskom bazenu tako da sam produljila živote svojih rođaka, lako mogu biti i geni koji su me doveli do toga da osjećam emocionalnu privrženost. Drugim riječima, geni za emocionalnu privrženost sebični su u smislu da postoje kako bi poboljšali vlastito množenje i čine to bez obzira na dobrobit ili čak nastavak postojanja pojedinog stvorenja. Kao u slavnom citatu Samuela Butlera, citiram, kokoš je način na koji jaje radi novo jaje. Kraj citata. Prema brojnim evolucionistima, budući da dijelimo najveći postotak svog genetskog sastava s roditeljima, braćom i djecom,
Odabir roda uzrok je činjenice da imamo običaj biti nesebičniji prema svojim roditeljima, braći i djeci, nego prema daljim rođacima i neznancima. Nadalje, odabir roda objašnjava zašto njegujemo i štitimo djecu usprkos činjenici da nam to umanjuje vlastitu energiju i vlastite resurse za preživljavanje. S tog gledišta, savjest je genetski programiran mehanizam koji osigurava da ne zanemarujemo dodatne paketiće svog genetskog materijala koji igrom slučaja hodaju uokolo na nekim drugim nogama. Što se tiče našeg genetski osmišljenog osjećaja za savjest prema ranije spomenutim daljim rođacima i neznancima, genocentrični evolucionisti predlažu teoriju po kojoj je njihova verzija prirodne selekcije davala prednost genima koji su rezultirali recipročnim altruizmom ili situacijom ne nulte sume obostrane pobjede ponašanjima poput podjele rada, traženja prijatelja, suradnje i izbjegavanja sukoba. Takva ponašanja omogućavali bi osjećaj poput zahvalnosti, suosjećanja i savjesti i stoga bi takvi osjećaji imali prednost kada bi u pitanju bila prirodna selekcija gena. No, u oživljavanju ideje o grupnoj selekciji drugi teoretičari evolucije, među njima David Sloan Wilson i Stephen Jay Gould, zamolili su i biološke i bihevioralne znanosti da uzmu u obzir da se evolucija možda zapravo odvijala na više razina nego isključivo na genocentričnoj. Prirodnjak Gould ponovno razmatra paleontološke dokaze i tvrdi da prirodna selekcija djeluje na više razina od gena do pojedinca do skupine ili ili posebno do vrste. Uz to, taj argument da su sile koje djeluju krupnim koracima od prirodne selekcije i daleko brže od beskonačnog vremena, događaji koji uključuju globalne ili gotovo globalne katastrofe, znatno utjecale na tijek evolucije i mogle bi to ponovno učiniti. Razne razine prirodne selekcije vjerojatno su međusobno u sukobu, posebno kada su u pitanju altruistično ponašanje i emocije poput savjesti. Na razini gena, a također i na razini skupine, savjest je prilagodljiva i prirodna selekcija bi joj dala prednost. No, na razini pojedinačnog stvorenja, izostanak savjesti katkad bi možda bio bolje prilagođen za preživljavanje. Na taj način, priroda bi neprestano u većini nas njegovala savjest, dok bi na nekoj drugoj razini neprestano podržavala manji postotak pojedinaca koji uspijevaju bez neurobioloških temelja emocionalne privrženosti i savjesti. Kako je rekao evolucionist David Sloan Wilson, citiram, postoje značajni intelektualni i praktični razlozi zašto valja činiti razliku između ponašanja koje uspijeva tako da doprinosi organizaciji na razini skupine i ponašanja koje uspijeva tako da ometa organizaciju na razini skupine. To je ono o čemu riječi sebičnost i nesebičnost, moralnost i nemoralnost govore u svakodnevnom jeziku. Kraj citata. Wilson na taj način opisuje istu zbunjujuću i vrlo poznatu opreku. Većina koja misli i osjeća u smjeru minimiziranja sukoba, dijeljenja kad je to potrebno i življenja života s voljenim ljudima i manjina koja uspijeva u sukobima i za koju život nije ništa više i ništa manje od neprestanog nadmetanja za dominaciju. Otkrivamo tako da je i na krajnje reduciranoj biološkoj razini borba između dobra i zla drevnija od čovječanstva. Međutim, izvjesno je da će sukob s nama doći do zaključka, a konačno razrješenje ovisit će o tome kako ćemo se nositi s golemim izazovima koje je čovječanstvo donijelo na svijet, među njima problem sociopatije. Na načine koje tek počinjemo shvaćati, prirodna selekcija davala je prednost određenoj razini altruizma u ljudskoj populaciji i pomogla je oblikovati ljudsku vrstu obdarenu sposobnošću da voli i vezuje se s pozitivnim namjerama,
vođena tihim i tananim glasom savjesti. Barem 96% nas u suštini je tako. Što ćemo u konačnici napraviti s problemima preživljavanja vrste koje je stvorilo preostalih 4%, trenutno ne možemo znati. Heinzova dilema. Sada prelazimo s evolucijske psihologije na razvojnu psihologiju i dolazimo do zanimljivog pitanja. Kako se savjest razvija u ljudske djece? Cvjeta li savjest prirodno u dječjem umu kako se povećavaju druge umne sposobnosti ili djeca stječu i prilagođavaju svoj osjećaj za moral kako proživljavaju život kroz pouke koje ih uči obitelj, društvo i kultura? Savjest kao emocija nije na taj način izučavana, ali mnogo možemo saznati iz onoga što se zna o njenom intelektualnom parnjaku, moralnom rasuđivanju. Moralno rasuđivanje, misaoni je proces koji surađuje sa savjesti i pomaže joj odlučiti što da učini. Ako se potrudimo, svoje moralno rasuđivanje možemo izraziti riječima, idejama i principima. Joe se bavio moralnim rasuđivanjem dok se vozio u svom Audiju zajedno sa svojom izmučenom savjesti i pokušavao dokučiti bi li trebao ići na važan sastanak na poslu ili se vratiti kući da nahrani psa riboka. Savjest je, kao što znamo, Joe aktivan osjećaj dužnosti temeljen na emocionalnoj privrženosti psu. Moralno rasuđivanje. Proces je kojim je odredio od čega se zapravo sastoji dužnost i kako da je ispuni. Koliko će točno pas biti gladan? Može li umrijeti od žeđi? Što je važnije, sastanak ili ribok? Koja je odluka ispravna? Otkuda dolazi ta gotovo univerzalna sposobnost da si postavljamo moralne i etička pitanja o svemu, od dileme hoćemo li nahraniti psa do dileme hoćemo li lansirati nuklearni projektil. Temeljito istraživanje moralnog rasuđivanja započelo je 1930. godina sa švicarskim psihologom Jeanom Piagetom. U jednom od njegovih najutjecajnijih dijela, Moralni sud djeteta, Piaget je analizirao dječje stavove o autoritetu, laganju, krađi i pojmu pravde. Započeo je bilježenjem kako djeca različite dobi shvaćaju pravila i igraju igre i kako interpretiraju moralne dileme. Piagetov je pristup bio strukturalan, što znači da je vjerovao da se ljudska bića psihološki i filozofski razvijaju na progresivan način, gdje se svaki novi kognitivno-razvojni korak gradi na prijašnjem i da se tok tog razvoja odvija jednakim redoslijedom za svu djecu. Piaget je opisao dvije opće faze moralnog razvoja. Prva je faza moralnost ograničenja ili moralni realizam, u kojem djeca poštuju pravila jer se sva pravila smatraju neizmjenjivim. U toj crno-bijeloj fazi rasuđivanja mala djeca vjeruju da je pojedino djelo ili apsolutno ispravno ili apsolutno pogrešno i da će ljude neizbježno stići kazna za otkriveno pogrešno ponašanje, očekivanje koje Piaget naziva neizbježna pravda. Druga je Piagetska faza moralnost suradnje ili reciprocitet. U toj fazi djeca pravila smatraju relativnima i podložnim izmjeni u određenim uvjetima, a njihova zamisao pravde uzima u obzir ljudske namjere. Starija djeca mogu decentralizirati svoje gledište, biti manje egocentrični, a za moralna se pravila shvaća da su važna za funkcioniranje društva, a ne samo način na koji se mogu izbjeći pojedinačni loši ishodi. Nastavljajući s Piagetskom tradicijom, a također i pod utjecajem rada američkog filozofa Johna Deweya, psiholog i učitelj Lawrence Kohlberg započeo je svojim radom na moralnom rasuđivanju u kasnim 1960. na Centru za moralno obrazovanje sveučilišta Harvard. Kohlbergova je ambicija bila otkriti postoje li u istinu ili ne postoje univerzalne faze moralnog razvoja.
Kolbergova se teorija temelji na razgovorima s dječacima od 6 do 16 godina u Sjedinjenim Državama, Tajvanu, Meksiku, Turskoj i Jukatanu. Tijekom tih razgovora djeca su slušala 10 priča od kojih je svaka sadržavala neku vrstu moralne dileme. Najpoznatija među tim pričama, Mala vinjeta, sastavljena pred gotovo 40 godina, jasno podsjeća na trenutne kontroverze koje se vode oko farmaceutskih kompanija i troška lijekova na recept. To je Heinzova dilema koja parafrazirano ide ovako. Heinzova žena umire od rijetkog oblika raka. Liječnici kažu da postoji jedan lijek koji bi je mogao spasiti, spoj s radijem koji je nedavno otkrio apotekar u Heinzovom gradiću. Sastojci za lijek sami su po sebi skupi, a apotekar naplaćuje 10 puta više od onoga što potroši da izradi lijek. Apotekar plaća 200 dolara za radij, a svojim mušterijama naplaćuje 2000 dolara za malu dozu. Heinz ide kod svakoga koga se sjeti i moli da mu posude novac. Svejedno, skupi samo oko 1000 dolara. Heinz objasni apotekaru da će mu žena umrijeti bez lijeka i zamoli ga da mu proda lijek po nižoj cijeni ili da mu naplati kasnije. No, apotekar odgovara: "Ne, ja sam otkrio lijek i na njemu ću zarađivati." Heinz je očajan. Provali u apoteku i ukrade lijek za svoju ženu. Je li Heinz to smio napraviti? Kolberga nisu prvenstveno zanimali dječji odgovori da ili ne na pitanje je li Heinz to smio napraviti, nego zaključivanje iza njihovih odgovora koje je snimio. Na temelju brojnih razgovora iznio je pretpostavku da djeca slijede univerzalni tok od vlastitog interesa do principijelnog ponašanja koji se može opisati shemom s tri razine moralnog razvoja. Te tri razine moralnog razvoja zahtijevaju sve složenije i apstraktnije uzorke misli, a svaka razina zamjenjuje prijašnju kako dijete kognitivno sazrijeva. Prema Kolbergovoj teoriji moralnog razvoja, djeca od 7 do 10 godina zaključuju na predkonvencionalnoj razini, na kojoj se pokoravaju autoritetu odraslih i poštuju pravila samo na temelju očekivanja kazne i nagrade. Kolberg je smatrao da je predkonvencionalno rasuđivanje male djece u suštini predmoralno. Najtipičniji predmoralni odgovor na Heinzovu dilemu bio bi: "Ne, Heinz to nije smio napraviti jer će sada dobiti kaznu." Počevši od 10. godine, djeca pređu na konvencionalnu razinu moralnog rasuđivanja, konvencionalnog u društvenom smislu, gdje njihovo ponašanje usmjeruju stavovi drugih ljudi i želja za prilagođavanjem. Na toj razini, slušanje autoriteta postaje vrijedno samo po sebi, bez poveznica s neizbježnim nagradama i kaznama, niti s višim principima. Kolberg je vjerovao da dijete do 13. godine na većinu moralnih pitanja odgovara na konvencionalnoj razini. Konvencionalno rasuđivanje pitanja Heinzove krađe bilo bi: "Ne, nije smio ukrasti lijek. Krađa je protiv zakona. Svi to znaju." U neko doba tijekom adolescencije, prema Kolbergu, nekoliko ljudi razvije se dalje od konvencionalne razine na treću i najvišu razinu, koju je nazvao postkonvencionalnom moralnosti. Ta treća razina zahtijeva od pojedinca da formulira apstraktne moralne principe i da prema njima djeluje kako bi zadovoljio vlastitu savjest, a ne kako bi pridobio podršku drugih. Na postkonvencionalnoj razini moralno rasuđivanje nadilazi čvrsta pravila društva za koje pojedinac sada shvaća da su i onako često međusobno u sukobu. Zaključivanje mu umjesto toga određuje fluidni, apstraktni pojmovi poput slobode, dostojanstva, pravde i poštovanja prema životu. Kada je Hans u pitanju osoba koja rasuđuje na postkonvencionalnoj razini, lako može tvrditi da je ljudski život vredniji od novca, a da je svetost života moralni zakon koji nadilazi društvena pravila o krađi.
Da, to je teško pitanje, ali razumljivo je da bi Heinz ukrao spasonosni lijek koji mu je apotekar uskraćivao zbog novca. Kolberg je vjerovao da većina ljudi nikada u potpunosti ne dostigne postkonvencionalno moralno rasuđivanje čak ni u odrasloj dobi. Jer kada je u svojim istraživanjima razgovarao sa starijim dječacima i mladićima, otkrio je da je manje od 10% daje jasne odgovore treće razine. Ovdje bih kao fusnotu voljela napomenuti da to Kolbergovo mišljenje, ako je točno, možda može objasniti donekle čudnovatnu činjenicu da je javni moralni revolt relativno ograničen kada su u pitanju ranije spomenute bogate farmaceutske kompanije. Većina nas, posebno kod Amerikanaca, možda je sklona prihvatiti apotekarovu posjedničku tvrdnju: ja sam otkrio lijek i na njemu ću zarađivati. Poštivanje vlasništva nad svim drugim elementima slučaja dio je konvencionalnog moralnog rasuđivanja ili je barem tako među muškarcima odgojenim u Sjevernoj Americi. Na scenu stupaju spol i kultura. Koji čimbenik izostavlja Kolbergov sustav moralnog razvoja čak i na najvišoj razini? Odgovor. Heinzov odnos sa svojom suprugom, za koji se možemo složiti da je daleko osobniji, a možda i značajniji, od čak i najrazvijenijeg shvaćanja opće vrijednosti života. A što je najvjerojatnije velika pogreška općenito u načinu na koji je Kolberg osmislio svoje istraživanje. Činjenica da je, kada je po prvi put postavljao svoje moralna pitanja, pitao samo dječake. Kolberg, genijalni društveni znanstvenik, nekako je uspio previdjeti polovicu ljudske rase. Tim se propustom 1982. bavila Carol Gilligan u revolucionarnoj knjizi naslova Drugim glasom, psihološka teorija i ženski razvoj. Kolbergova studentica i Gilligan se zanimala za unaprijeđenje univerzalne teorije faza moralnog razvoja, no snažno se protivila ograničenom sadržaju moralnih razina koje je predložio Kolberg. On je, rekla je, stvorio model moralnog rasuđivanja koji se temeljio na etici pravde, zaokupljenosti pravilima, bilo konkretnim ili abstraktnim. Gilligan je vjerovala da je Kolberg izveo samo etiku pravde jer je ispitivao samo muški rod, a kada bi se ispitala i žene, iskrsnuo bi znatno drukčiji sustav ideala. Razgovarala je sa ženama koje su donosile značajne životne odluke i otkrila da su te žene razmišljale o brižljivom postupku umjesto da promišljaju pravila. Gilligan je zaključila da su žene moralno rasuđivale prema etici brige, a ne prema muškoj etici pravde. Pretpostavljala je da je to tako jer se djevojke poistovjećuju sa svojim majkama i obično u obitelji proživljavaju iskustva koja naglašavaju međuljudsku osjetljivost. Gilligan je rječito objasnila da ni jedno gledište nije bolje od drugog, nego da te dvije etike jednostavno djeluju s različitim stajalištima. Muškarci su govorili o privrženosti društvenim i osobnim pravilima, a žene su govorile o privrženosti ljudima. Ženski moralni razvoj, rekla je Gilligan, nije temeljen isključivo na promjenama u kognitivnim sposobnostima, nego i na promjenama sazrijevanja načina na koji promatraju sebe i društvenu okolinu. Ženski postkonvencionalni sud po pitanju Heinzove dileme ukazao bi na važnost njegove veze sa ženom, a možda bi izjavio da je apotekarova tvrdnja nemoralna jer dopušta da netko umre, a mogao bi nešto učiniti da to spriječi. Gilligan je bila uvjerena da se postkonvencionalno rasuđivanje u žena usredotočuje na vrijednost nečinjenja štete sebi ili drugima, što je specifičnije i više vezano za odnose i na brojne načine zahtjevnije od principa poput opće vrijednosti života.
Zahvaljujući Carol Gilligan, psiholozi i prosvjetitelji danas razumiju da moralno rasuđivanje ima više od jedne dimenzije i da se ljudi moralno razvijaju na daleko složenije načine nego što smo isprve vjerovali. U posljednjih 20 godina novija su nam istraživanja pokazala da i žene i muškarci oboje mogu koristiti i etiku brige i etiku pravde pri moralnom rasuđivanju. Ta dva glasa govore u složenim harmonijama, a razlike između spolova imaju daleko više finih detalja od jedne jedine nedvosmislene crte između svih žena i svih muškaraca. Danas znamo i da vjerojatno nema univerzalnih faza moralnog razvoja kroz koja prolaze sva ljudska bića svuda u svijetu, čak i kada ljudski rod razdvojimo napola po spolu. Kulturni relativizam postoji čak i u domeni morala. A ako moralno rasuđivanje ima dvije dimenzije, onu pravde i onu brige, zašto onda ne bi imao tri dimenzije ili nekoliko stotina ili više? Zašto ne bi bilo onoliko gledišta koliko ima ljudskih situacija, vrijednosti i načina na koje se može odgojiti djecu? Jedan primjer značajnosti konteksta i kulture kod moralnog rasuđivanja rad je Joan Miller i Davida Berzoffa sa sveučilišta Yale. Miller i Berzoff proučavali su američku djecu i odrasle iz New Havena u Connecticutu u usporedbi s hinduističkom djecom i odraslima iz Missouri City-a u Južnoj Indiji. Ističu da američka kultura potiče visoko individualistički pogled na sebe, autonomiju i osobni uspjeh i za dječake i za djevojčice, za razliku od indijske hinduističke kulture koja oba spola uči o međuovisnom pojmu sebe, o vrijednosti trajnih veza s drugim ljudima i počinjavanja osobnih ambicija ciljevima skupine. U svojim istraživanjima moralnog razvoja, Miller i Berzoff otkrili su da indijski hinduisti međuljudske obaveze obično promatraju kao moralne dužnosti koje potiče društvo, za razliku od američkog pogleda na takve zadatke kao na prilike za osobno donošenje odluka. Naprimjer, brinuti se ili ne za sestru koja ima Downov sindrom nakon što roditelji to više ne mogu, Amerikanci bi smatrali izborom, odlukom s moralnim implikacijama, no svejedno izborom. Istu bi situaciju Indijac hinduist vidio kao nepromjenjivi moralni imperativ, dharmu, uz očekivanje da će obitelj poticati ispunjenje te dužnosti ako bude potrebno. Nadalje, Indijci vjeruju da je međuljudska dužnost prirodni dio onoga što je većina pojedinaca i onako sklono učiniti, za razliku od Amerikanaca koji vjeruju da su društvene očekivanja i osobne želje gotovo uvijek međusobno u sukobu i da čovjek između njih nekako mora pronaći ravnotežu. Takve su razlike u vjerovanju i ranoj poduci velike i često stvaraju znatnu kulturnu raznolikost u moralnom rasuđivanju. Miller i Berzoff pišu da se Indijci hinduisti i muškarci i žene razvijaju prema gledištu temeljenom na dužnosti, dimenziji moralnog rasuđivanja koja se razlikuje i od etike pravde i od etike brige. Zaključuju, citiram. Tumačimo kako naši rezultati impliciraju da se u američkoj, indijskoj, hinduističkoj kulturi razvijaju izrazito kvalitativno različiti oblici međuljudskih moralnih kodeksa u kojima se odražava kontrast kulturnih pogleda na sebe naglašenih u svakoj od navedenih okolnosti. Kraj citata. A ipak, usprkos brojnim i raznolikim procesima moralnog rasuđivanja koje razvijaju različite naše ljudske kulture, u konačnoj analizi postoji nešto bliže srži problema, nešto dublje i mnogo manje promjenjivo. Taj ustaljeni psihološki element naš je osjećaj za nepomirljivi sukob između moralnih sila. Izgleda da je općenito shvaćanje dobra i zla kao dualnosti u ljudskom životu potpuno i nevjerojatno univerzalno, nevjerojatno barem društvenim znanstvenicima.
Borba dobra i zla, bezvremenska je ljudska priča, nevezana za kulturu, a pozadinski zvuk na izgled univerzalnog moralnog sukoba lako prepoznaju oba spola u svim kulturama. Očekivala bih od žene s juga Indije da ima taj temeljni osjećaj za raskol u oblasti morala, a ona bi od mene očekivala isto. Primjerice, kad je u pitanju sirot i očajni Heinz, neovisno o sudu kako bi trebao razriješiti svoju dilemu, što bi smio ili ne bi smio učiniti, kroz sve će kulture postojati općenito, iako neizgovoreno, slaganje da je Heinz sa svojom odanosti osobi koju voli na višem moralnom položaju u početku priče, a da se sebični apotekar loše ponaša. Ne postoji globalna dosljednost u intelektualnim procesima samog moralnog rasuđivanja, u načinu na koji promišljamo moralne dileme i odlučujemo što bi u tom slučaju valjalo napraviti. No, postoji li jedinstvo u našim emocionalnim reakcijama na moralnu borbu između dobra i zla, gotovo univerzalno sedmo čulo na koje možemo računati da će zanemariti sve naše razlike i granice? I ako postoji, kakav je to osjećaj? Univerzalna veza. Dok počinjem pisati posljednji odjeljak ovog poglavlja o porijeklu savjesti, jutro je 11. rujna 2003. godine. Obično volim tišinu dok radim, ali jutro sam uključila televizor u susjednoj sobi da mogu čuti glasove djece na lokaciji bivših nebodera Svjetskog trgovačkog centra kako, jedno po jedno, čitaju imena ljudi koji su tamo skončali. Nešto ranije jutro poslala sam kći u školu, kao što je bilo i u jutro 11. rujna pred 2 godine. Razlika je da se pred 2 godine između trenutka kad sam je poslala u školu i trenutka kada je došla u kući, čitav svijet promijenio. Primjećujem koliko lako još uvijek dolazi nalet osjećaja, iako su od tada prošle 2 godine. Od svih neočekivanih reakcija koje osoba može doživjeti za trajanja katastrofe, ona koja je mene dosta iznenadila bio je osjećaj iznenadne i vrlo snažne povezanosti sa svim ljudima koje sam ikada u životu poznavala, od djetinjstva nadalje, sa svakime kom je ikada, bar na kratko vrijeme, bio važan, sa svakime kom je ikada bio drag. U danima nakon 11. rujna 2001. sjetila sam se ljudi koje godinama ili u nekim slučajevima desetljećima nisam ni vidjela niti mislila na njih. U mislima sam njihova lica vidjela gotovo uznemirujuće jasno. Nisam imala pojma gdje su mnogi od tih ljudi, toliko je puno vremena prošlo kako su bili dio mog života, ali očajno sam htjela uzeti telefon i sve ih nazvati. Htjela sam ih pitati kako su. Moja srednjoškolska profesorica pisanja u Sjevernoj Karolini, cimerica s fakulteta, čovjek meka srca, vlasnik trgovine u Filadelfiji u kojoj sam znala kupovati, koji bi davao hranu onima koji je nisu mogli priuštiti i zatim zvao druge mušterije da mu se pridruže u čuvanju tajne. Jesu li dobro? Nazvala sam one koje sam mogla nazvati. Nikome to nije ni bilo neobično. Jednostavno smo se jedni drugima javili. Moralno rasuđivanje, način na koji razmišljamo o moralnim dilemama, sve je samo nedosljedno i univerzalno. Mijenja se s godinama i sa spolom. Razlikuje se od jedne do druge kulture i najvjerojatnije od jedne do druge regije ili čak kućanstva. Na primjer, ono što ja mislim o terorizmu i što bi po tom pitanju trebali napraviti, vjerojatno se pomalo razlikuje od onoga što misli moj susjed, a gotovo sigurno se razlikuje od vjerovanja ljudi koje od mene razdvajaju oceani i kontinenti. No, kroz neku vrstu ljudskog čuda jedna stvar gotovo svima nama ostaje ista, uz neke posebne iznimke, a to je naša duboka privrženost drugim ljudskim bićima.
Emocionalna privrženost dio je većine nas, do samih molekula koje grade naša tijela i mozgove, i ponekad se toga snažno sjetimo. S početkom u našim genima i proširena iz toga prema svim našim kulturama, vjerovanjima i brojnim religijama. Sjenka je to traga početka razumijevanja da smo svi jedno. I otkuda god da potječe, to je srž savjesti.